Glava peta. Saberi se sada u čete, četnice, opsjedi nas, neka biju prutom po obrazu sudiju Izraelova. A ti, Betleme Efrato, ako i jesi najmanji među tisućama judinim, iz tebe će mi izaći koji će biti gospodar u Izraelu, kojemu su izlasci od početka, od vječnih vremena. Zato će ih ostaviti dokle ne rodi ona koja će roditi. Tada će se ostatak braće njegove vratiti sa sinovima Izraelovim. I stajaće i pašće ih silom gospodnjom, veličanstvom imena gospoda Boga svojega. I oni će nastavati, jer će on tada biti velik do krajeva zemaljskih. I on će biti mir. Kad dođe Asirac u našu zemlju i kad stupi u dvore naše, tada ćemo podignuti nanj 7 pastira i 8 knezova iz naroda. I oni će opasti zemlju Asirsku mačem i zemlju Nemrodovu na vratima njegovim. I on će nas izbaviti od Asirca kad dođe u našu zemlju i kad stupi na među našu. I ostatak će Jakovljev biti usred mnogih naroda kao rosa od gospoda i kao sitan dašt po travi koja ne čeka čovjeka niti se uzda u sinove čovječije. I ostatak će Jakovljev biti među narodima usred mnogih naroda kao lav među zvjerima šumskim, kao lavić među stadima ovaca koji kad ide tlači i rastrže i nema nikoga da izbavi. Ruka će ti se uzvisiti nad protivnicima tvojim i svi će se neprijatelji tvoji istrijebiti. I u ono ću vrijeme, govori gospod, istrijebiti konje isred tebe i potrču kola tvoja. I zatrču gradove u tvojoj zemlji i razvalit ću sva tvrda mjesta tvoja. I istrijebit ću vraćanje iz ruku tvojih i nećeš imati gatara. I istrijebit ću likove tvoje rezane i stupove tvoje isred tebe i nećeš se više klanjati dijelu ruku svojih. I iskorijenit ću gajeve tvoje isred tebe i raskopat ću gradove tvoje i izvršit ću osvetu s gnjevom i ljutinom na narodima koji ne slušaše.